Povijesni ambijent starog Valpovačkog dvorca, u njemu u glavnom fokusu sir i vino, očito dobitna kombinacija koja iz godine u godinu pobuđuje sve veći interes posjetitelja, a što posebno veseli brojne domaće vinare i proizvođače sira. Ovo mi je jedan od najdražih, znači, festivala. Stvarno organizacija je dobra, ljudi su dobri, a što najbitnije, uvijek proda se roba. Znači, ja nisam nikada očekivao da Valpo ima toliko ljudi koji eto vole sireve. Radi se u našem interesu da prodamo, da se reklamiramo. I evo, svaka čast organizatoru na ovako lijepo manifestaciji. Sir i vino ide jedno s drugim? Da pače. To su brat i sestra, tako kažu barem, da. I za dobrog sira ide dobro vino. A potvrđuju to i sami vinari koji također rado dolaze na ovaj Valpovački festival. Mi se uvijek odazovemo, svakako, jer je ovo super festival. Puno ljudi bude, puno ljudi kuša vina, puno ljudi kuša sir, zadovoljni su sa glazbom, tako da nam je ovo stvarno jedan od boljih događaja u godini na koji se odazovemo. Zbog toga posebno su sretni organizatori ove sve poznatije i popularnije gastroenološke i glazbene manifestacije grad Valpovo, druga Karašitska republika i turistička zajednica grada. Ove godine imamo rekord, imamo 15 vinara iz regije, imamo 10 sirara. Poanta priče, promocija naših sirara i vinara, OPG-a, da se što bolje promoviraju diljem Republike Hrvatske, ali i međunarodno. Očekujemo i kulinarski show u programu šefa nogometne reprezentacije Hrvatske, gospodina Tomice Đukića, nagradne igre za svakog ponešto, puno vinara, sirara, tako da mislim da će biti spektakl. Kojeg u svakom slučaju uvijek upotpunjuje i odličan glazbeni program. Bernarda Bobovečki akustik, Vanja Nashville funk, naravno tu je i zvuci Mediterana od strane legendarnog Nene Belana Fumensa, te DJ G-Force kao elektronska glazba za nešto mlađe. Prava je zbog toga šteta što su se u sve već nakon sat vremena od početka manifestacije umiješali ovi crni oblaci koji su sa sobom donijeli jaku kišu koja je pokvarila unaprijed odlično isplaniranu zabavu.